Sve ovo ja ću pokušati to maksimalno pojednostaviti. Što se tiče, reći ću vam, vjerujem da će biti dovoljno razumljivo. Što se tiče poduzetništva, na sjednici vlade sam istaknuo kako je trenutna cijena u četvrtom kvartalu ove godine na Hudex burzi 645 eura ili 635, nemojte me sada točno uzeti za tu brojku. Ono kako smo mi odlučili pomoći našim poduzetnicima. Znači, do 250.000 kilovat sati za 6 mjeseci, svi oni koji troše toliko, a to je više od 92.000 poduzeća, imat će struju 62 eura. Znači, gotovo na identičnoj razini kao kućanstvo. Svi oni koji troše do 2,5 gigavat sata godišnje, će iznad toga plaćati 180, a oni koji troše najviše će plaćati 230 kWh. Znači, tako smo to gradirali, eura, tako smo to gradirali. Zašto? Svi, kao što sam rekao, gotovo više od 92.000 poduzeća, gdje spadaju i mikro, i obrtnici, i svi oni za koje smo procijenili da za njih posebno treba voditi računa, oni će plaćati cijenu koja je gotovo identična cijeni kućanstva. Tu spadaju ugostiteljski objekti, restorani, frizeri. Prema tome, znači, to je način na koji se plaća. Mislimo da oni, zato smo napravili tri kategorije, mislimo da oni koji troše najviše, tu trebaju isto tako platiti više. Ali opet je to kudikamo jeftinije nego ona cijena koja je trenutno na burzi. Što se tiče građana, možemo li reći, vidimo da ste sad izračunali prema nekakvom prosječnom obračunu, možemo li reći da im onda ove zime neće rast cijena struje? Možemo. Znači, potpredsjednik vlade Butković je rekao da u ove 2,5 tisuće kilovat sati prosječne potrošnje, tu toliko troši za 6 mjeseci gotovo 87% naših građana. Prema tome, oni koji budu trošili više od toga, plaćat će cijenu energije 88 eura. Prema tome, to je bila nekakva samo iznad. Znači, do te razine plaćaju svi 59, a iznad plaćaju 88. Znači, napravili smo takvu jednu gradaciju i mislimo da je to u ovoj situaciji korektno prvenstveno, koja nas je misao vodila dok smo radili ovaj paket? Kako pomoći našim građanima i kako pomoći gospodarstvu? I nadam se da će svi biti zadovoljni. I tu smo, težak period je pred nama, ali više sam puta isticao, radit ćemo sve da pomognemo i kao što smo to radili do sada. Kako će to HEP izgurati, ministre? Jer tu struju treba kupiti za 600 eura da bi je mi imali po 50. Tako je, to je logično pitanje. Sa HEP-om smo bili u kontinuiranoj komunikaciji i procijenili smo da sljedećih 6 mjeseci HEP ovo može izdržati. HEP će ostvariti velike gubitke, međutim, zna se zašto je donesena takva odluka. Gotovo 6 milijardi kuna se odnosi, kada govorimo o pomoći za električnu energiju, prema tome HEP ovo može izdržati u narednom razdoblju. Podsjetit ću vas da smo mi dali jamstvo za 400 milijuna eura kredita za Okoli, još 600 milijuna eura za druge potrebe energenata, prema tome procijenili smo da u sljedećih 6 mjeseci HEP može nositi ovaj teret. Glavna tema razgovora će biti ograničavanje cijene plina na europskoj razini. Dosta zemalja želi napraviti iskorak u tom području, tako da razgovarat će se o različitim modalitetima kako zapravo izaći iz ove teške situacije kada se govori o plinu. Ne brinu vas najave ruskog predsjednika da onda neće biti plina ako se ograniči cijena ruskog plina u Europi? Situacija je izazovna, mislim da se treba rješavati sve to s plinom na europskoj razini i vjerujem da će Europska komisija izaći sa dobrim prijedlogom koji će pomoći u konačnici gospodarstvu, prvenstveno u ovim trenucima kada govorimo o plinu. Ali Hrvatska zastupa stav da treba ograničiti? Hrvatska zastupa stav da treba napraviti baš sve što se može napraviti kako bi se cijene plina
svele u nekakvu, na neku prihvatljivu cijenu. Znači, koja god bude opcija da ide u tom smjeru, mi ćemo je svakako podržati.